Poštovani prijatelji našeg samostana Svetog Petra i Pavla, iskreno vas sve pozdravljam našim franjevskim pozdravom mir i dobro. Svima želim dobrodošlicu na ovaj značajni događaj. Kad se pojedinačno pozdravlja, uvijek se nekoga preskoči i zaboravi, a sve vas ovdje nazočne, od najmanjih pa do najstarijih smatramo svojim prijateljima i zato vas iskreno pozdravljam. Ipak dopustite mi da pozdravim od najmlađih koji će nam zapjevati pjesmu, do oca provincijala, do gospodina predsjednika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i gospođe Ene Cipre, mi čini da je ona najstarija ovdje. Dobro, za početak ćemo... Marina Anđeli će nam zapjevati jednu pjesmu Svetog Franje. Mali zbor se od dječje zove Mali Anđeli, njima osjeća hvala. Zatim ovdje jedna skupina s nama Libanonaca koji su okupili svojoj zemlji oko jedne dobre ideje mira i pomirenja, a zajedno čine katolici, pravoslavci, muslimani, zato njima dobrodošlice. Naš ovaj visoki zvonik na jednom samostonskom kapitulu održan 2014. imenovali smo da ima svoje ime i prezime Mostarskim zvonikom mira. Biblijska podloga za projekt uređenja Mostarskog zvonika mira bilo nam tekst proroka Izaije. Citat: "On će biti sudac narodima, mnogim će suditi plemenima, koji će mačeve prekovati u plugove, a koplje u srpove. Neće narod dizat mača protiv naroda, ni se više učiti ratovanju." Završen citat. Te zatim zahtjev generalnog kapitula našeg franjevskog reda koji je održan u Asizu 2009. a u povodu 25. obljetnice Duha Asiza. Ta kapitul od nas Franjevaca traži da pokrenemo jednu ili više konkretnih inicijativa dijaloga s grupama drugih religija ili kulture prisutnih na području provincija u kojima živimo i djelujemo. Zato smo mi, fratri, koji ovdje živimo i djelujemo u društvu Mostarskom zvoniku mira, pokrenuti 3 inicijative. Prvo, vidikovac da posjetitelji mogu vidjeti ljepotu i različitost našeg grada Mostara iz ptičje perspektive. Drugo, međunarodnu galeriju mira i treće, edukacijski centar. Zacijelo, ovaj Mostarski zvonik mira već okuplja na ovom otvaranju ljude iz Mostara, Hercegovine, Bosne i Hercegovine i cijelog svijeta. Možemo reći da smo završili ovu prvu fazu tog projekta. Mostar se može danas vidjeti iz ptičje perspektive. Napominjem da smo započeli drugu inicijativu dijaloga s kulturama koje su ovdje nazočne, ali želimo na neki način približiti u ovom zvoniku i udomiti sve kulture svijeta. Zato smo poslali 2014. pismo svim veleposlanicima u Bosni i Hercegovini o ovim inicijativama, te zamolili da iz svojih država donesu sliku, skulpturu ili grafiku na temu mira. Tako su već donijeli umjetnine na temu mira veleposlanici Hrvatske, Grčke i Italije, a obećali su sljedećih dana donijeti iz Srbije, Slovačke, Češke, a i drugi će u dogledno vrijeme. Razrađen je projekt edukacijskog centra koji će obuhvatiti povijest Hercegovine u slici i riječi. Izgradnju ovog zvonika u povodu jubilarne 2000. godine vodio je naš Ivan Ševo, pa njega molim da kaže nekoliko riječi. Dragi prijatelji, dragi gosti, malo je ljudi koji shvaćaju što bi se Bog mogao činiti s njima kada bi se predali u njegove ruke
i dopustili da ih oblikuje njegova milost. To su riječi svetog Ignacija. Nema sumnje, među spomenute pojedince spadaju mnogi među vama danas ovdje nazočnim, pa tako i ja osobno. Zasigurno, dragom i milosrdnom Bogu, na tom sam daru i izboru jako zahvalan, kao i svojoj redovničkoj zajednici, koja mi je nakon strašnih ratnih razaranja, godina 1992. i 3. s punim povjerenjem povjerila povijesnu ulogu, izgraditi novu crkvu na temeljima srušene, te obnoviti samostan koji je u danima rata bio jako oštećen. U toj teškoj i odgovornoj zadaći od godine 1995. do 2000. nikada nisam posustao, jer nisam bio, niti sam sam ostao. Kad god to spominjem i s ljubavlju ističem, onda poglavito mislim na brojne dobročinitelje, čija imena u cijelosti zna samo svemogući Bog. Stoga je moja gorljiva želja da ih sve i to bez iznimke uključimo naše današnje molitve, sve njih iz Mostara i Hercegovine, Republike Hrvatske, Europe, Amerike, mislim na nezaboravne ljude, naše dužnosnike, kao i na neke državne institucije, uključujući tu i sve izvođače radova koji su nam velikodušno pomogli da smo tu gdje sada jesmo. Dakle, danas i ovdje u duhu zajedništva, iskrene i temeljne odgovornosti, na prvo mjesto stavljam samo jednu riječ – zahvalnost. Pri tome mislim na zahvalnost koja nas uči da smo sve primili od nečije ljubavi, precizno i konkretno rečeno, iz Božje i ljudske ruke. U istinu, mi smo mostarski Franjevci u poraću Domovinskog rata primili višestruku i značajnu pomoć od dobrim ljudima koje poznamo i koji su nam u svakom pogledu bili i ostali bliski i dragi, ali po tolikim nepoznatim i dalekim koji su nam, a da mi toga često nismo ni svjesni, bili veliki dobročinitelji i prijatelji. Dakako, svaki smo njihov i vaš novčić savjesno ovdje ugradili. Na kraju, meni preostaje samo jedno, poput Vilma Šekspira, iskreno i glasno reći: ne mogu ništa drugo reći do hvala i navijek hvala. Osnovni podaci Mostarskog zvonika su: godina izgradnje 2000 godina od rođenja Isusa Krista. Zato smo odlučili zvonik podići do 100 metara i neka on bude znak naše odanosti i vjernosti Isusu Kristu. Arhitekt Davor Smoljan, diplomirani inženjer iz Mostara. Plan statike uradili sada pokojni Borislav Azinović, inženjer, i profesor dr. Mladen Glibić. Izvođač radova i crkve i zvonika Hering D.D. Široki Brijeg. Voditelj radova ime provincije moja malenkost. Nadzornik radova Jure Miljko, građevinski tehničar, nedaleko od nas, leži na postelji bolesničkoj, mislim i na njega. Visina zvonika s križem 107 metara zarez 20. Promjer zvonika 7,8 puta 7,8 izvana. Ugrađeni betoni 2300 kubičnih metara. Ugrađeno željezo 251.820 kg. Visina vidikovca 75 metara, stepenica 370. Ugradnja lifta Miles Dizela Čitluk. Voditelj vidikovca lifta Ante Rajić Kampanile. Hvala lijepo. Hvala lijepo, Ivano, a zamolio bi oca provincijala Miljenka Šteku da blagoslovi lift i na taj način otvori viditelj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Dijelo što ga sad spremamo za blagoslov mora razbuditi našu vjeru i očitovati osjećaje zahvalnosti. Dobro su nam poznate riječi psalma: ne bude li Gospodin gradio kuće, uzalud se trude koji je grade.
U neku smo ruku Božji pomagači kad god svojim djelima izlazimo u susret potrebama svoje braće ili kad god služimo zajednici očitujući mir. Zato zamolimo Božju pomoć da štiti sve one koji se budu služili ovim pomagalom od svakoga zla. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Svaki naš zvonik neodvojivo je povezan i s pobožnošću Gospu. 3 puta na dan ta zvona zvone da bi podsjetila ljude na molitvu. Nju, kraljicu mira, zamolimo, neka nas štiti i smiri. Zdravo Marijo, milostivna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. I slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako je na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Pomolimo se. Blagoslovljen si i hvaljen, Gospodine Bože naš, ti po ljudskoj darovitosti rada usavršuješ svoje stvorenje i pronalascima ljudskog roda na divan način obznanjuješ svoju veličinu i dobrotu. Udijeli molimo da svi koji se budu služili ovim pomagalom spoznaju kako si čudesan u svojim djelima i u svojem ti životu još gorljivije služe po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. I neka Božji blagoslov siđe na ovo tehničko pomagalo i na sve koji se njim budu služili. Otca, Sina i Duha Svetog. Tu nije završeno. Ajmo probati. To se završeno. Какая лучше? Лучше. Kaks muu stroo. Kaks, kes rebu?